početak je bilo puno godine kad je to bila dama, nego kad si bio ti, ali dobro. Šta se može, dama nam je bolesna, vraća se idući put. Dobro, moramo se malo šaliti. Ništa, evo, lijepo vas pozdravljam sve. Drago mi je da se vidimo u ovolikom broju. Znači, bit će zanimljivih tema, siguran sam. I Šibenik je svima zanimljiv, pa tako i nama. I Šibenik treba biti bitan i zanimljiv svima. Siguran sam da dijelite moje mišljenje, a to je da nismo baš najzadovoljniji sa proteklom polusezonom i želimo da to izgleda drugačije u proljetnom dijelu. I zato se treba dobro pripremiti u svim segmentima, ne samo ekipno, nego i klubski. Mislim da moramo biti na dobroj razini, na većoj razini, na višoj razini, sa boljim, neću reći, rezultatima u svakom pogledu. Kako se tiče rezultata na terenu, tako i svega ostalog. Gledao sam, jutro smo trenirali na šetnici Svetog Ante, jako lijepo mjesto za trčanje i obično ćemo se bazirati, pogotovo ovaj prvi tjedan, pa rekao čak i ovaj prvi dio do 22.12. da ćemo se bazirati i fokusirati se na to da je ujutro plan da se radi na fizici, a popodne da je lopta prioritet. Danas ujutro smo trenirali, znači što se tiče tih nekih, ajmo reći, trenerskih dijelova, imamo mogućnost trčanja u toj šetnici Svetog Ante, dobit ćemo na korištenje dvoranu tamo na Crnici da radimo, da imamo organizaciju fitnessa. Teren nije u najboljem stanju, na Crnici pričam, tako da se nije se baš previše, nije se stavila ta neka i dohrana i posjemenjavanje i sve ostalo, tako da je to malo hendikep za nas sigurno, plus ova kiša što dolazi ovaj tjedan, tako da tu smo malo u problemu, u deficitu. Da li ćemo morati koristiti umjetnu travu ili ne, osobno sam protivnik umjetne trave, ali ako ne budemo imali drugih solucija, druge opcije, morat ćemo u popodnevnim satima koristiti umjetnu travu. Tako da, naravno, da svi želimo vidjeti i gledati jaki Šibenik, svi gledamo, znači, naša poruka je i realno stanje je da bi trebali bolje i detektirali smo određene stvari. Da li ćemo se pojačati ili ne, tu je direktor pa će vam pričati o tome i kad i u koji način i koliko. Naravno, puno toga ovisi i o financijskoj nekoj strani, a opet ovisi i o situaciji da igrači trebaju i žele doći ovdje. Mario upisao je dio što se tiče sa trenerske strane, a sad ostaje na meni što se tiče odlazaka, odnosno dolazaka. U dogovoru sa Marijom vidjeli smo da određeni igrači nisu zadovoljili našu situaciju, naš klub u ovom trenutku. Samo da te nadopunim, ne da te ispravim, nego da te nadopunim. Upravo to sam mislio kasnije reći, ali reći ću ovo, sad kad se već Dario krenuo je sa tom temom, ja bih rekao samo ovo. Postoje u određenim trenucima neke odluke koje se moraju donijeti. Postoji neko vrijeme, postoji neka okolnost, postoji neka situacija da se određeni igrači ne uspiju nametnuti, da se ne uspiju dovoljno dobro pokazati. Da sam ja došao pred kraj sezone i da nisu imali niti dovoljno vremena, niti dovoljno prilika da pokažu sve ono što znaju. Ima igrača koji se u određenim okolnostima, u određenim klubovima ne snađu na način kakav bi trebalo. Možda neki nisu dobili niti dovoljno prilika, ali situacija je bila takva kakva je, da je to jednostavno bilo tako. I s druge strane postoje situacije i okolnosti gdje su možda igrači jednostavno nisu kliknuli da li sa igračima, da li sa trenerima, da li sa klubom, da li sa okolnostima, tako da to ne znači da su ti igrači loši. Međutim, postoje nekad trenuci kad jednostavno nije sve leglo na svoje mjesto i nije došlo do onoga što treba biti.